Saša, da ovdje s druge strane vas je previše. To ispada da niko neće pre ove mlade zgodne dame sjesti, mislim, stvarno je to bez obrati. Ne, ja između da dve. plaću. Mislim, ja uvijek sam složio. Gradonačelnik tamo i Da. Dragi novinari, dobrodošli na javnu konferenciju vezanu uz Špancirfest. Hvala što ste se odazvali pozivu i za početak mogu reći da pitanje koje se najčešće postavljalo u proteklih mjeseci kod nas u turističkoj zajednici, a vjerujem i u gradu Varaždinu, je bilo da li će biti Špancirfesta, pa odmah na početku da odgovorimo na pitanje. Špancirfest se vraća na ulice grada Varaždina. Od 20. do 29. kolovoza kreće najpoznatiji festival, eto rekli su neki i u ovom dijelu Europe. Mi smo spremni. Moram reći na početku da je organizacija ovogodišnjeg festivala bila izazovnija nego ikad do sad, a naravno vezana je uz epidemiološke mjere, ali mi smo spremni zajedno sa gradonačelnikom i njegovim zamjenikom kao načelnikom stožera. Proučavali smo mjere, prilagođavali smo se i pronašli smo i odredili i mi i naši suorganizatori epidemiološki okvir za održavanje festivala. Da ja puno ne duljim jer imamo puno sugovornika ovdje, s nama je i gradonačelnik Kosilj i njegov zamjenik gospodin Marković. Tu su i predstavnici suorganizatora Martina Pakšić, Saša Špiranec, predstavnici sponzora Ilonka iz Indije, Dario iz Carlsberga, Mirko iz Rota i Nino, predstavnik Centra za mlade. Svi ćemo vam ukratko pokušati dočarati što smo vam to sve pripremili na ovogodišnjem Špancirfestu i što sve naši posjetitelji očekuju. Ja ću probati skratiti, iako je doista to teško, ali naknadno ćemo vam onda slati priopćenja i obavještavati vas o svakom posebnom segmentu programa. Ove godine na Špancirfestu dva su noviteta. Jedan novitet je da glavnu pozornicu selimo uz vanjski bedem starog grada uz ulicu Stanka Vraza. Tamo je pozornica nekada bila. Jedan od razloga zašto smo ju preselili su upravo i epidemiološke mjere. Tamo je više prostora. Prostor će biti ograđen, kontroliran ulaz. Ulaz će biti za osobe sa COVID potvrdama, ali mislili smo i na one koji u ovom trenutku te COVID potvrde nemaju, tako da imat ćemo i dva punkta za testiranje na prostoru starog grada. Brzi antigenski testovi, cijena će im biti 60 kuna i to je sponzorska cijena zahvaljujući sponzoru Poliklinici Sveti Nikola. Moram spomenuti da će se nalazi dobivati u roku od 15 minuta, a u roku od maksimalno sat vremena nakon dobivanja naravno negativnog nalaza, svi će moći dobiti i EU potvrdu koju će moći podići, odnosno preuzeti na e-građanima ili možda drugi dan u ljekarni. Što se tiče koncertnog programa na pozornici Stari grad, tamo nam stižu doista zanimljiva imena s hrvatske glazbene scene, a to su Goran Bare i Majke koji otvaraju Špancirfest, zatim Parni Valjak, Džiboni, Hladno pivo, Jonathan, riječka grupa koja je domaća, a sa svjetskom već reputacijom, i zatvaramo na glavnoj pozornici sa Psihomodopopom. Koncerata će biti i na Vili Bedeković, s time da moram spomenuti da će koncerti na prostoru starog grada biti besplatni. Dakle, koncerti su besplatni, ali se ulazi sa COVID potvrdama. Na pozornici Vile Bedeković imat ćemo 4 koncerata, prvi petak i prvu subotu i zadnju subotu i zadnju nedjelju. Otvaramo sa Varaždinskim tamburaškim orkestrom i Klapom Kambi. Zatim nam stiže gosti iz Italije, odlični gitaristi, kvartet 40 Fingers. Zatim sljedeći vikend imamo Urban and Four i završavamo na Vili Bedeković sa našom poznatom divom Josipom Lisac. Koncerata će biti i na prostoru Kapucinskog trga. Zaboravila sam reći da će ulaznice za koncerte na Vili Bedeković biti u prodaji od sutra po cijeni od 80 kuna. Isto tako i na pozornici Vile Bedeković ulaz će biti za osobe sa COVID potvrdama, a to smo napravili iz razloga što po propisanim trenutno mjerama ne stane veći broj posjetitelja na taj prostor, tako da željeli smo da čim više posjetitelja ima priliku uživati u doista probranim glazbenim programima, tako da eto, ulazi uz COVID potvrde. Zaboravila sam spomenuti za preostalih 6 dana na prostoru Vile Bedeković bit će rezervirano za puno smijeha. U organizaciji Kerekeš teatra održavat će se tamo predstave. Ulaz za predstave je 60 kuna i još jedna napomena, za predstave COVID putovnice ili COVID potvrde nisu potrebne iz razloga što je prema
trenutno po propisanim epidemiološkim mjerama za programe i sadržaje koji su ocijenjeni kao sadržaje niskog rizika, a to su sadržaji koji ne uključuju pjevanje, što kazališna predstava jest. Dozvoljeno je održavanje razmaka između posjetitelja od jedne slobodne stolice. Tako da Kerekeš teatar i predstave će se održavati pod propisanim epidemiološkim mjerama i za ulazak na predstave neće biti potrebne COVID potvrde, ali će biti potrebno održavati razmak. Na Kapucinskom trgu također pozornica, ove godine nova pozornica i veliko mi je zadovoljstvo da mogu reći da Špancirfest ove godine je i dio europske obitelji i to upravo zahvaljujući, možemo tako reći, Kapucinskom trgu. Tamo će biti smještena pozornica u sklopu projekta Kreativna Europa. Naime, turistička zajednica grada Varaždina jedan je od partnera na europskom projektu, a upravo jedan od programa u sklopu europskog projekta održavat će se na Špancirfestu i to na Kapucinskom trgu. Uvježbavat će se glazbeno-scenski spektakl 16 plesača iz Hrvatske koji su odabrani na audiciji održane u Varaždinu i njihovi vršnjaci iz Italije koji nam stižu kao gosti u Varaždin. Uvježbavat će nekoliko dana prije Špancirfesta spektakl koji će u petak drugi petak biti izveden na Kapucinskom trgu. Eto, veliko nam je zadovoljstvo da je Špancirfest upravo ovim projektom dio europske obitelji i to je nešto s čime se možemo pohvaliti i utječe zapravo i na brand festivala. Još jedna pozornica bit će u Centru za mlade, isto tako službena pozornica Špancirfesta, više o tome će vam kasnije reći Nino. Tamo će biti i programi za one nešto možda mlađe posjetitelje, urbani, kvalitetan i probrani program. Što se tiče uličnog programa koji je duša i srce festivala, ove godine stižu nam performeri osim iz Hrvatske, iz Italije, Nizozemske, Njemačke, Španjolske i Austrije. Moram reći kada smo birali ulični program da smo vodili računa kako provesti ulični program, a pritom poštovati epidemiološke mjere i zato smo birali izvođače koji su mobilni, znači koji nisu statični, koji ne stoje na jednom mjestu i izvode svoje predstave, nego se kreću gradom. To su uglavnom štulaši i bubnjari, ali bit će još zanimljivog performerskog sadržaja tijekom 10 dana na ulicama grada, bit će u svakom slučaju živahno i veselo. Ulični program upotpunit će i naša glazbena kamperica koja će biti postavljena na Korzu i tamo će biti glazbe svih 10 dana u prijepodnevnim i večernjim satima. Isto tako upotpunit ćemo glazbenu kampericu koja je postala jedan od prepoznatljivih elemenata Varaždina i posjetitelji i svi gosti koji nam stižu u Varaždin imaju samo riječi pohvale za naš novi instrument, ajmo to tako reći, u obliku kamperice i dodatno ćemo još taj varaždinski štimung upotpuniti kao i svake godine sa našim notarom. Biće tu i purgari, ali ove godine purgari će biti pojačani i ženskom ekipom sa varaždinskim purgaricama koji će nam biti svih 10 dana šetačice i još dodatno će uljepšati ambijent i atmosferu u povijesnoj gradskoj jezgri. Imat ćemo programa i na Stančićevom trgu, o tome će više kasnije reći Martina iz PR Lady, ona je naš stalni partner. A jedan još od noviteta koji trebam spomenuti i vjerujem da će svi ljubitelji Špancirfesta, posebno Vinskog grada, biti zadovoljni, a to je da Vinski grad iz ove lokacije gdje je bio do sada, gdje sad imamo i presicu, seli na novu lokaciju, a to je na prostor starog grada, podno Bedema, odnosno podno dvorca i podno Bedema sa lijeve strane. O tome će nam više reći i Saša Špiranec ispred Vinarta koji je glavni organizator Vinskog grada. Isto tako, jedan od razloga zbog kojih smo razmišljali o preseljenju Vinskog grada su upravo epidemiološke mjere. Ovo je prostor koji je premali za sve posjetitelje koji žele uživati u tom sadržaju, tako da smo prebacili Vinski grad na prostor starog grada. Ako još ima nekakvih dodatnih pitanja oko programa, ima stvarno puno toga, pa da vas sad puno ne gnjavim, nisam spomenula naravno izlagače. Imat ćemo ove godine 80-ak izlagača iz cijele Hrvatske, izložit će od tradicionalnog do modernog kao i svake godine. Naravno, tim izlagačima treba pridodati i one naše stalne izlagače koji će biti u Uskoj ulici kao kreativnici. Znači, produkt dizajn, imat ćemo ih 26 dizajnera, Školska ulica, Umjetnička ulica i ove godine 22 umjetnika nam stiže iz Varaždina, Rijeke, Zagreba, ali eto i iz Francuske.
Spomenula bi da umjetničku ulicu, školsku ulicu radimo u suradnji sa ekipom iz Rezervarta. Treba spomenuti i Park kreative koji ide u Havdelićevoj ulici, također će biti pod epidemiološkim mjerama, pazit ćemo na broj osoba koji će biti istovremeno na tom prostoru, bit će ograđen, ali nećemo tražiti COVID putovnice. Vindiland, nezaobilazan sadržaj našeg Špancirfesta, ispred Vindije kao sponzora festivala je gospođa Ilonka, ona će više reći o Vindilandu i Luna Park koji je postao jedan od sadržaja Špancirfesta, bit će i ove godine. Mislim da sam sve spomenula za početak, pa sad da puno ne duljim, ja mogu pričati jako puno i previše, da. Gradonačelnik stalno opominje da previše pričamo, pa onda prepuštam riječ Saši vezano uz Vinski grad. Eto, ja bih voljela spomenuti da mi je posebno drago što je, ako se ne varam, Vinski grad krenuo svojim putevima diljem Hrvatske, ali imali ste nekakvu premijeru upravo na Špancirfestu. Špancirfest vam je bio nekakva vrsta odskočne daske. Upravo tako. Vinski grad je zapravo, rodila se ideja, ja sam kao Varaždinac dolazio svaki godin na Špancir, uzimao sam godišnji, međutim nismo prijatelji moji i ja mogli nigdje naći oazu gdje bi mogli porazgovarati onako u nekoj atmosferi koja nam odgovara u toj nekoj starijoj dobi. Tako da smo onda, bila je sugestija da daj napravi ti nešto i onda tako se uz malo razgovora došli smo do te ideje i napravili smo Vinski grad prvi ovdje baš na Špancirfestu i danas je to ljetni festival koji u 4 grada Hrvatske gostuje, u Zagrebu, u Rijeci, u Puli i Varaždinu. Da, sad smo ih već 14 odradili, ukupno u Varaždinu nam je ovo 7. izdanje, mislim sada, koje nam dolazi. Tako da, Vinski grad će biti i ove godine ono što inače je, oaza u kojoj se može uživati u vinu, u vinima iz svih dijelova Hrvatske, sa naglaskom naravno na lokalna vina iz Zagorja i Međimurja. Zatim je tu i jedan uvozni dio da se mogu probati vine iz ostatka svijeta, kao i neki kokteli, onako sve podređeno vinima, imamo i hranu kao podređeno vinima, za to se pobrinula Vindija, prije svega sa svojim sirevima i zalogajima, te Ružmarin iz Zagreba koji će pripremiti ipak neka mesna jela. Muzika će biti atmosferska više, znači doduše bit će blizu nas koncerti pa ćemo vjerojatno i čuti nešto od koncerata s druge strane bedema, ali i uredit ćemo opet na najljepše što umijemo da stvorimo atmosferu u kojoj se ljudi mogu upustiti i uživati sa što većim razmakom je moguće, da se gužve što manje smanje. Radno vrijeme nam je od 17 do ponoći, dakle ove godine nešto malo drugačije, inače idemo do 1 sat. Eto, to je sve iz Vinskog grada. Hvala. A kad pričamo o radnom vremenu, radno vrijeme u skladu sa mjerama je do ponoći i do ponoći će raditi i biti organizirani svi sadržaji festivala i raditi ugostiteljski objekti. Kada pričamo o zoni Stari grad, nema s nama još jednog suorganizatora, nažalost moramo se ispričati zbog privatnih obaveza, to je show koncept Robert Magić. On će biti zadužen za street food zonu koja će biti pokraj Vinskog grada, tako da ove godine doista smo sadržajima okupirali doslovno prostor cijelog Starog grada. Svirat će se i na Stančićevom trgu i na Kapucinskom trgu van naše ove pozornice Kreativna Europa, za to je zadužena Martina Pakšić, ona je ispred agencije PR Lady, naš stalni organizator na manifestacijama od Špancirfesta do Adventa. Martina, pa možda par rečenica o tvom programu. Hvala. Lijep pozdrav svima. Eto, što se tiče Stančićevog trga, mi nastavljamo tu neku ljetnu priču, sam sezonu koju smo pokrenuli prošle godine u smjeru tog nekog glazbenog programa, 10 dana glazbenog programa u suradnji s ugostiteljama sa Stančićevog trga. Fokus je na DJ glazbenoj sceni, uz gostovanja odličnih izvođača koji će spojiti nespojivo, klupsku glazbu i instrumente poput violine, bubnja, gitare, ono što smo i prošle godine imali u programu i što je ishodilo kao odličan program. Tako da nastavljamo u istom ritmu. Neću previše govoriti o imenima jer još je sve na papiru, nisam još podvukla crtu.
Neću puno pričati, znači 10 dana glazbenog programa, 4 predivne terase, bogata ugostiteljska ponuda pića, vjerujem da će trg biti prepun. Što se tiče samog Kapucinskog trga, trg ćemo pretvoriti u latino zonu. Oni koji nas prate, mi smo prije 3 godine pokrenuli tu neku našu latino priču. Prvo je to bio kao neki novitet Špancirfesta, da uvedemo nešto novo u Špancirfest. Naravno, želja nam je da to postane tradicija, što je i postala nakon 3 godine. Latino zona je zona za sve ljubitelje latino ritmova, osvježavajućih koktela, bit će tu velikotvoreni šank s ponudom preko 50 koktela, zatim improvizirana pješčana plaža koja je carstvo za najmlađe, dok eto, roditelji ispijaju i guštaju u kavi ili koktelima, mogu nadzirati svoju djecu kako se igraju u pijesku. Zatim sunset zone, guštanje posjetitelja u zalasku sunca, ljuljačke, ležaljke. Idemo u smjeru da stvorimo neku prekrasnu tu idilu, da se posjetitelji osjećaju kao na nekoj tropskoj plaži u plavetnilu mora. Što se tiče samog programa, u suradnji s turističkom zajednicom dogovoreno je da oni dio programa odradimo mi dio programa. Mi smo bazirani više na taj tjedni program koji će biti u tim latino ritmovima. Biće tu plesa, samba plesačica, performera sa vatrom, tako da bit će svega ponešto i vjerujem da će posjetitelji uživati u svemu što smo pripremili. Hvala Tina. Biće zabave i ove godine za one nešto mlađe posjetitelje, možemo to tako reći. Mino iz Centra za mlade, što ste nam pripremili ove godine? Evo, osim mlađih, naravno, uvijek su pozvani oni stariji od 30, 35 i 40, ali da, nama je većinom publika urbana mlađa od 15 do 30 godina. Mi nastavljamo s kvartom, zahvaljujući opet i pozivu i turističke naše suradnji i sa gradom Varaždinom. Mi smo ove godine smanjili na 4 dana, to je dakle novost i pokušavamo u tih 4 dana što intenzivnije i kreativnije napraviti cijeli program. Drago mi je da ove godine i vizualno se približavamo tom kvartovskom džiru i spajamo zapravo ta dva elementa, dakle krećemo sa međunarodnom razinom koja je u nekakvim manjim sad povojima, ali to bude zapravo posjeta varaždinskim kvartovima, tako da će određen dio programa biti istraživanje, dakle kreativno istraživanje varaždinskih kvartova na kraju prezentacija. Ove godine imamo veliku suradnju i sa Uredom Europskog parlamenta koja nam je stvarno support i što se tiče samog programa imat ćemo zapravo jedan Eurosong tribut plesni spektakl na našoj pozornici u P4. Od glazbenog programa, dakle koncerata, doveli smo beogradski band Drum, to je dakle synth pop rock band. Taj isti dan će svirati i Svemirko. Dok ćemo drugi dan posvetiti tako klasičnoj kvartovskoj glazbi, trap i hip-hop. Ove godine pripremamo isto jedno iznenađenje, to će biti silent party, međutim osim toga probat ćemo dovesti i berlinsku, londonsku underground DJ scenu. Vidjet ćemo što će biti sa Velikom Britanijom i hoće li staviti Hrvatsku kao u crvenu zonu, pa možda će biti problema sa dolaskom izvođačice. I ono što želim reći je da ćemo imati karaoke i jednu laganu nedjelju gdje će zapravo biti revija mješanaca uz još jedan popratni DJ program. COVID potvrde, da, ulazak dakle u P4 na koncerte bit će uz COVID potvrde i zapravo negativan nalaz testa. Testiranje se isto bude moglo obaviti na punktovima koji budu predviđeni i u gradu za koncerte na starom gradu, s obzirom da se programi preklapaju isto. Hvala Nino i naravno pred kraj, šećer ostavljam kraju za gradonačelnika, ali festival ne bi mogli održati bez podrške prvenstveno grada Varaždina koji ove godine povećao sredstva za Špancirfest, uzimajući u obzir probleme sa ovim epidemiološkim mjerama, probleme sa organizacijom, a isto tako i bez podrške sponzora. I veliko je zadovoljstvo da neki od sponzora su uz Špancirfest već 20-ak godina, što znači da cijene naš trud i prepoznali su vrijednost festivala i spremno i ponosno svake godine stanu uz festival i podrže ga financijski.
To su Vindija, Carlsberg, Roto i Coca-Cola kao ekskluzivni sponzori. Vindija, gospođa Ilonka, par riječi o vašem sudjelovanju na Špancirfestu, a i vi ste zaduženi za jedan od posjećenijih dječjih sadržaja na Španciru. Lijepo pozdrav svima. Vindija je već tradicionalno generalni sponzor Špancirfesta. Od prvog Špancirfesta, od prvog dana podržavamo ovaj festival, najkreativniji, najraznovrsniji u Hrvatskoj. Drago nam je što možemo biti dio ove predivne kreativne priče i pružiti bar dijelić naše gastronomske ponude domaćinima i gostima. Isto tako ove godine darovati naše nove proizvode, a posebno nam je zadovoljstvo i veselje svake godine organizirati Vindiland, zemlju zdravlja, odnosno ponosni smo što je zapravo sam Vindiland zapravo dodatak sadržaju samom programu festivala. I ove godine ćemo biti dio gastroponude samog festivala. Ponudit ćemo u našim gastrokućicama dijelić naše ponude na nekoliko lokacija u gradu. Isto tako bit ćemo prisutni na Vinskom gradu s ponudom određenih odabranih sireva i malim zalogajčićima. A za sve mališane na Starom gradu pripremamo veliki program, raznovrsni sadržaj, kreativni, zabavni, sportski, edukativni i naravno puno iznenađenja, sve u skladu s epidemiološkom situacijom i epidemiološkim mjerama. Eto, čestitke i turističkoj zajednici i gradu s naše strane na organiziranju još jednog Špancirfesta, posebno u ovim okolnostima. A kako je Vindija sama dio tradicije varaždinskog kraja i zapravo ima važnu ulogu u razvoju zajednice, uvijek ponosno podržava projekte koji su od lokalnog značaja, projekte koji pozitivno promiču i kulturnu i tradicijsku baštinu ovog kraja, ali i same pozitivne vrijednosti, a Špancirfest je svakako jedan od prvih takvih projekata, odnosno događanja. Ništa, hvala na svemu i vidimo se i ove godine na Špancirfestu. Hvala Ilonka, a jedan od naših isto većih i stalnih sponzora je i Carlsberg, s nama je Dario Bodolica, pa Dario, eto i vi nekoliko riječi. Ja bi se prije svega zahvalio na organizaciji još jednog, a pogotovo ovako kompleksnim okolnostima Špancirfesta. Nakon prošle godine koja je imala nekakav, ajmo reći, mali prekid, vraćamo se nazad u punom opsegu, u dobrim emocijama, uz naše brendove, prije svega Pan u pivskom segmentu i Somersby u segmentu sajdera. Čast nam je biti prije svega partner, a onda i sponzor više od 20 godina turističkoj zajednici i gradu Varaždinu u organizaciji Špancirfesta kao i ostalih manifestacija koje se organiziraju i veselimo se svim sadržajima i uživat ćemo svi zajedno. Hvala. Naš sponzor ekskluzivni je i Roto, gospodin Mirko, eto može od vas nekoliko riječi. Želio bih se zahvaliti, mi smo najmlađi sponzor, ako se ja ne varam, mi smo se prije 4 godine priključili Španciru jer smo i onda i došli u Varaždin i prepoznali vrijednosti i Varaždina i same manifestacije. Želim se zahvaliti na prilici svima i pozvati sve da ove godine stvarno uživamo, pošto smo prošlu godinu pauzirali. Hvala. Hvala. Eto, pred kraj bi predala riječ gospodinu Markoviću ukratko. Gospodin Marković je osoba s kojom smo najčešće surađivali proteklih mjeseci jer smo razmatrali epidemiološke mjere. Mislim da smo našli dobar okvir i da ćemo u sklopu tog okvira moći odraditi Špancirfest bez nekih većih problema, naravno vodeći računa o sigurnosti građana. Evo, pozdrav svima, pozdrav vama iz medija. Na nama je nezahvalna uloga bila da od preuzimanja na neki način upravljanja ovim gradom, a to je bilo, nisu mjeseci u pitanju, nego su, ajmo reći, mjeseci, gotovo 2 mjeseca, smo došli odmah u situaciju da moramo odrediti kojim putem idemo vezano za Špancirfest, a to ne ovisi o nama samima. I mi smo bili cijelo vrijeme, ajmo reći, u velikoj neizvjesnosti hoćemo li moći održati ovaj nama najbitniji festival i ne samo za turizam nego i za grad i za naše poduzetnike i ostale koji djeluju na području grada. I ja mogu sa zadovoljstvom reći da je zahvaljujući mjerama nacionalnog stožera koje moramo pratiti, jer vi znate da je nacionalni stožer taj koji određuje okvir i mi ne možemo niti olabaviti te mjere, po novome ih ne možemo niti postrožiti, naravno da ih ne želimo
da budu još jače jer ljudi žele živjeti, ljudi žele poslovati i mi smo se u ovom okviru našli put, kao što je rekla gospođa Tot, da odradimo ovaj festival na najbolji mogući način. Naravno, postoji mala neizvjesnost jer do 15. vrede ove mjere, a od 15. do 30. će stožer kad se vrati sa godišnjeg odmora očito možda ići u nekakvu reviziju tih mjera, a mi se iskreno nadamo s obzirom da sezona traje ne samo na moru nego traje i nama na kopnu i da je bitna gospodarska djelatnost i nama u gradu naš Špancir Fest, da će se te mjere zadržati do kraja i 9. mjeseca kako na moru tako i na kopnu, to sam za cijelu Hrvatsku i da se neće gledati samo Jadranska obala, nego da se gleda malo ipak i šira slika i očekujemo i nadamo se da će epidemiološka situacija biti takva da ćemo stvarno moći održati naš špancir u ovom okviru kakav je i predviđen. Evo. To je to. Hvala puno. Gradonačelnik, hoćete se stisati? Sad ćemo se Jelena i ja zamijeniti. Da, možemo. Za kraj gradonačelnik. Lijep pozdrav svima ispred grada Varaždina. Špancir Fest je festival dobrih emocija. U ovih proteklih, uzmimo godinu i pol dana, svjedoci smo da nam nedostaju dobre emocije, da su ljudi pod određenim psihičkim stresom i zbog toga organizacija ovog Špancir Festa poklon grada građanima Varaždina da 10 dana ponovo zažive na način kako su nekad živjeli. Nadamo se da će to tako i biti, da nam neće nacionalni stožer nakon ovih slika sa mora gdje vidimo da po ulicama Splita, Dubrovnika, Zadra su turist na turistu, gdje su plaže sve prepune, da nam neće uništiti ovaj naš festival koji treba biti od 20. do 29.8. nekakvim novim mjerama. Nama je taj festival izuzetno važan. Isto kako je turizam važan za Hrvatsku, tako je Špancir Fest važan za Varaždin. Jer 2019. godine smo mi imali 40 milijuna kuna prometa samo u zoni održavanja Špancir Festa. Tako da svi ovi novci koji su uloženi u organizaciju ovog Špancir Festa će se sigurno multiplicirati, a troškovi su veći od 3 milijuna kuna održavanja. Zahvaljujem sponzorima. Grad je ove godine odlučio dodatno sponzorirati sve izlagače na način da im snizi cijene 30%, a svi izlagači s područja grada Varaždina imaju dodatni stimulans od 70% niže cijene. Tako da želimo da imamo što više izlagača. Program ste čuli od Jelene, program je, ja mislim, odličan. Imamo 6 odličnih izvođača na velikoj pozornici, imamo 10 odličnih dana u Vili Bedeković. Ulice grada će biti prepune i pune performera i nadam se da ćemo svi Varaždinci i naši gosti uživati tih 10 dana. Hvala. Hvala gradonačelniku. Ima li kakvih pitanja? Ako nema pitanja, još jednom zahvaljujem što ste došli i na kraju vjerujem da i gradonačelnik i mi kao organizatori koristimo priliku da pozovemo sve posjetitelje od 20. do 29. kolovoza u Varaždin na Špancir Fest na 10 dana dobre zabave uz napomenu ostanimo i dalje odgovorni, poštujemo mjere kako bi nakon Špancir Festa svi mogli reći da smo odradili odličan posao. Hvala vam na dolasku. Hvala.